Da, poruka za kraj, puno stvari imam u glavi, ali mislim da je za mlade i one koji žele kretati u poduzetništvo, jer poduzetništvo je zakon, područje i mislim da je to stvarno jedno područje koje me veseli, ali to što sam rekao već u emisiji, neuspjeh je sastavni dio uspjeha. Nemojte se obeshrabriti ako padnete. U životu sam upoznao jako puno svjetskih milijardera koji su mi ispričali neke svoje priče i ti vidiš da je iza svakog uspjeha, prividnog, se nalazi puno neuspjeha koje mi obično ne vidimo. I zato mislim da ta rečenica treba se ponavljati jako puno, jer svaki neuspjeh je samo jedan mali korak, ali neuspješan si konačno ako se nakon poraza ne podigneš i ne ideš dalje. Znači, neuspjeh je sastavni dio uspjeha, budite uporni i radite, vjerujte u sebe i radite nešto ono što vas veseli. Ali zapamtite, ako fulate, to nije ništa, podignite se, idite dalje i uspjećete.